stupi. Izvolite. Poštovani predsjedavajući, gospodine državni tajniče, evo odmah na početku želim iskoristiti priliku i u ime osobno i u ime kluba odati počast nedužnim žrtvama Nezavisne države Hrvatske kao najveće sramote hrvatskog naroda u povijesti. I u tom duhu pozdravljam zajedništvo državnog vrha koji je otišao odati počast, odnosno komemorirati nedužnu žrtvu. Što se tiče ovih konkretnih prijedloga, ako ih gledamo izolirano, možemo reći da nema tu ništa neprihvatljivo jer rješava nekakav problem s kojim smo se susreli zbog nečega što smo nazvali samo epidemijom. I to je izglasao čovjek, odnosno Stožer civilne zaštite koji nije imao pravo to napraviti. Ali evo, situacija nalaže. Šta hoću reći? Da ovo je jedan u nizu zakonskih prijedloga koji sve nas skupa ovdje i građane RH treba zabrinuti. Zašto? Toliko smo postali tolerantni na jednu neparlamentarnu proceduru, na jedno neparlamentarno ponašanje u ovoj državi Hrvatskoj, da je to zabrinjavajuće. Skoro svi zakoni se donose preglasavanjem i žurnom procedurom. Formalno se, odnosno neformalno se zaziva zajedništvo nekako, a ova prilika, jedinstvena prilika da se ostvari jedan društveni konsenzus, jedan politički konsenzus ukupnog političkog bića RH i koji je, pazite, jedina zakonska mogućnost da se bavimo ovom krizom je konsenzus i zajedništvo koje je objedinjeno u zakonu i koji je totalno ignoriran u ovoj situaciji, a to je Zakon o sustavu domovinske sigurnosti. Zašto? Samo zato da ne bi proglasili da smo u krizi. Mi smo u krizi po svim pokazateljima i to treba, međuresorno tijelo treba proglasiti jer ono je jedino ovlašteno po Zakonu o sustavu domovinske sigurnosti da predloži Vladi da se donese zakon, da se izglasa kriza, predloži tijela koja će upravljati krizom i predloži mjere koje će biti odgovor na tu krizu. U tom duhu ovi prijedlozi vaši koji su pojedinačno gledano prihvatljivi jer rješavaju nekakav praktičan životni problem su totalno neprihvatljivi jer su dio jedne zabrinjavajuće nedemokratske prakse u RH koja na neki način je mutirala u jedno patološko stanje. Patološko stanje gledano u odnosu na ono što mi trebamo ovdje imati, odnosno trebamo biti ogledalo demokratskog društva. Problem koji također nitko nije obuhvatio u ovom konkretnom pitanju kad govorimo o strancima, imamo jednu kategoriju ljudi koja izgleda ovako. Znači, nakon Domovinskog rata 134.000 dokumenata je dato ljudima koji su iselili iz Hrvatske i više ne žive u Hrvatskoj, koji imaju, da se narodski izrazim, papire RH. Od Domovinskog rata ovamo minimalno 250.000 dokumenata, hrvatskih dokumenata od prebivališta i državljanstva je dato ljudima koji nikad nisu živjeli u Hrvatskoj. I mi govorimo o sumi od 384.000 ljudi. Tih 384.000 formalnih stanovnika RH sad u ovom trenutku čini otprilike skoro 10% stanovništva RH koji mi kažemo ako preostavimo da nas ima 4 milijuna. No ni to nije problem. Nerješavanje fiktivnih prebivališta se odražava na ovu situaciju značajno. Mi imamo situaciju da od tih 384.000, to je sigurno, govorim minimalnim brojevima, minimalno 100.000 što privremeno, što stalno radi u RH. Ajmo reći da ni to nije problem. Ali imamo jedan problem s kojim se susrećemo svaki dan, a to je od nekoliko tisuća ljudi koji na dnevnoj bazi prolaze granicu
iz Hrvatske prema državi gdje žive, uglavnom se radi o Republici Srbiji i o Republici Bosni i Hercegovini. Na dnevnoj bazi ljudi odlaze spavati nakon posla u Srbiju ili Bosnu i Hercegovinu i sutradan se vraćaju na posao u Hrvatsku. A ovdje, ne konzultirajući ovaj Visoki dom, uskraćujemo kretanje našim građanima. Zašto? Samo zato jer smo u predizbornoj kampanji. Ja ne vidim drugog racionalnog objašnjenja. Jedino racionalno objašnjenje zašto se ne želi postići politički i ukupni društveni konsenzus u RH po ovom pitanju je isključivo da predizborna kampanja, odnosno u političke svrhe na taj način. I to me zabrinjava i to me začuđuje i to jednostavno je nedopustivo. Protiv toga se moramo boriti doslovno svim sredstvima. To je nedopustivo. Zaključit ću sa jednostavnom stvari. Imajući u vidu problemi, praktične životne probleme koje ovaj prijedlog izmjena i dopuna rješava, naš klub će to podržati. Ali ćemo na sve moguće načine pokušati ukazati i tražiti da napokon djelovanje Vlade se uskladi sa Ustavom RH, sa postojećim zakonom RH. Ovako jednostavno ne možete raditi. To nitko nema pravo. A konstantno se radi, što je dokaz prošli tjedan usvojeni zakon, pazite, ja mislim da to je jedino iskustvo u povijesti svih demokracija, da donesemo zakon, izmjene i dopune zakona koji pokrivaju mjesec i pol dana nezakonitosti rada Vlade. Strašno. Poštovani građani i građanke, kolegice i kolege, ne smijemo dopustiti narušavanje demokracije, parlamentarne prakse u ovom Visokom domu i u našem društvu uopće zbog ovog, nazovimo, nužnog rješavanja krize s kojom smo se susreli, situacije s kojom smo se susreli, jer to nije istina. Istina je da Vlada, ukoliko nastavi na ovaj način voditi ovaj posao, ona se isključivo bavi predizbornom kampanjom, a ne rješavanjem životnog problema koji vidimo i jasno prepoznajemo u ovoj pandemiji. Hvala lijepo.